gdje je Derek? Nije bitno, znam, rješava tajnu debele zvijeri. Goleme zvijeri, visosti. Debele, goleme, svejedno. Oni dolaze, Derek! A Derek, kamo ćeš? Pronaći veliku zvijer. Sjajno. Budi doma do sutra navečer. Sutra navečer? Bal. Majko, ne mogu. Molim te, ne radi to s usnama. Krenem li sad, možda stignem na vrijeme. Hvala ti, dragi. Nemoj da to opet bude izbor ljepotica. Ne. Samo prijatelji i njihove kćeri. Želim da ovo bude veliko. Svaku kraljevnu posebno predstaviti. Ali, rekli ste... Zaboravi to. Zovi kuhare, orkestar neka vježba, 4 sluge po koči, ili 5. Nemoguće. Pardon, oprostite, moram proći. Ljupka je, zar ne? Kraljica prolazi. Pardon. Rogers, tko je to? Poznaješ je? Ne znam. Znam da ti se on povjerava. Tko je to? Nikad je nisam vidio. Iako doista dosta nalikuje na nju. To je nemoguće. Je li? Obožavam kada me moji kraljevski prijatelji obasipaju hvalom i poštovanjem. Vojvoda od Viksoma. Najdraža Uberta, nemoj tugovati niti žalosna biti. Još uvijek si tu, još uvijek si živa, iako ti je 50 pa nisi ti kriva. Kako se samo usudio spomenuti brojku! I tako, navršila si 50. Pa i ja imam broj za tebe, prijatelju. Evo ti 2. Gdje je Derekovo pismo? Sigurno nije tako nepristojan. Gdje je? Tako je uposlen svojim kraljevstvom da je zaboravio i na vlastitu majku. Polako, rođendan mi je tek sutra. Poruka od princa Dereka. Da, pusti da ja pogodim. Priređuje bal u moju čast. Ne, ustanovio je novi praznik. Ubertin dan. Zapravo, netko mu je zapalio polja. Uberta? To je više nego što mogu podnijeti. Tko nije stradao, draga moja kraljica? Zar ne shvaćaš što to znači, Chamberlain? Rat? Derek će sada sigurno zaboraviti moj rođendan. Rođendan, meni sretan rođendan, meni sretan rođendan, jadnoj Uberti, sretna 50-ica, meni. Chamberlain! Prekrasno je! Sve se tako lijepo vidi. Tamo je dom vojvoda od Viksona. Poslao mi je odvratnu rođendansku čestitku. Evo i njega. Što bih sve dala za jednu trulu dinju. Evo i Labuđeg jezera. Jedva čekam. Ali zašto letimo u drugom pravcu? Došlo je do malih promjena u redu letenja. Naša je nova destinacija. Moj dom. Nitko mi neće pokvariti rođendan! Zašto te roditelji zanemarivali dok si bio mali? Reci kraljici Uberti, kakva to mračna tajna leži u toj tvojoj ludoj glavici.
Hajde, na sunce s tim! Dobro, zar nikad ne šutiš? Znaš li ti koja je kazna za kidnapiranje? Gdje je taj povesa usta? Daj mi bilo što može i čarapa. A daj ne govorimo o kidnapiranju kraljice. Samo obično kidnapiranje. Ne čujem te. Ne čujem, ne. Tebi govorim. Strpaj je u zatvor, odmah. Strpaj je u zatvor! Ne diraj me! Možda i jesam talac, ali ja sam još uvijek kraljica i danas mi je još uvijek rođendan. Hodat ćeš 5 koraka iza mene, ni manje ni više. Dođi. 1, 2, 3, 4, 5. Prostite. Naklon! Pa sad je već sigurno prošlo vrijeme ručka. Moja najdrža rođendanska poslastica su sendviči s krastavcima i čaj od metvice. Hajde! Što radiš? Pa ja sam nosim joj sendviče i neku vrstu čaja od metice. A tako, bravo. Gubi se pripremati, štupiću. Potrudi se da tanko narežeš krastavce. Ona je ipak kraljica. Stvarno, pa lijepo. A tko si ti? Suzi, sluškinjica. A tko sam ja? Dio namještaja. Pa zar te moram podsjećati da ću uskoro biti najmoćniji čovjek na svijetu? U redu, nemoj mi donijeti ručak. Ali moja rođendanska večera zato mora biti nešto specijalno. Ne, ovo nije dobro. A more vrati u sredinu. Portret ružnog čovjeka stavi iznad kauča. I otarasi se tog odvratnog paršuna. Da, vaša visosti. Što je ovo? Ako ću ovdje provesti svoj rođendan, sve mora biti idealno. Izludit ćeš me s tim tvojim rođendanom! Pusti mog slugu! Tvoj sluga? Ja sam ga naučio svemu što zna. A osim toga, ovo je moj dvorac, a ne tvoj, damo. Damo, vaša visost je pravila način da se netko iz tvoje klase obraća nekome iz moje. Nježno s njim, nije dovršio moj kolač. Ti si talac! A ti bi se trebao brinuti za stupicu. Samo sam usluživao. Vrijeme je za ponavljanje gradiva. Tvoj je posao dokrajčiti Dereka. I ne vraćaj se dok to ne učiniš ili ćeš vidjeti! Što se to ovdje događa? Nisam ti dozvolila da odeš. Darovi se trebaju zapakirati, torta se mora zamrznuti. Ko će mi pjevati sretan rođendan? Možeš se pretvoriti u što god hoćeš, ali uvijek ćeš biti trećerazredni zločinac. Vi izazivate visočanstvo. S druge strane, u što god pretvorili mene, ja ću uvijek ostati kraljica. A još k tome mi je i rođendan. Sad mi je dosta. Upozorio sam te da ne brbljaš toliko, ali ne, moraš ti. Evo ti sad. Ne mogu je ušutkati. Nadam se da voliš kruh i vodu jer ti je to jedina hrana u zatvoru.
doživotnih robija! Samo ti nastavi, samo ćeš se još dublje zakopati! Mogu to podnijeti! Ovo je previše! Sljeduje ti giljotina! Što ne može govoriti? Muha! Tako je, muha! Samo naprijed, odletit ću ravno odavde! Koga briga, bit ćeš muha! Zujat ću ti oko ušiju do kraja svog života! Koji će trajati svega 3 do 5 dana. Zbogom vaša zujavosti, čuvajte se paukove mreže. Došla sam se prijaviti za natjecanje talenata. Naravno, vaše ime? Dama u crnom. A vaš talent? O, tango! O, tango. A ime vašeg partnera? Još ga nemam. Uberta? Nitko ne smije znati da sam to ja. Želim pobijediti zato što sam najbolja, a ne zato što sam kraljica. Aha, jasno mi je. Nadam se da ćete na vrijeme pronaći partnera. Već imam na umu jednog koji će sigurno poskočiti od veselja. Tango! Pa to je najteži ples na svijetu. Rogers, pomoći ćeš mi da pobjedim na natjecanju? A ne, moja damo. Valcer ili foxtrot možda, ali tango nikada. O, da. Kako sam mogla biti tako blesava i pomisliti da ti još uvijek možeš plesati tango? Nisam rekao da ne mogu. Čak i najveći plesači jednog dana moraju ostariti i ukočiti se. Nisam ja baš tako star. Ne, Rogers. Moraš prihvatiti istinu, molim te. Činjenicu da su ti mišići omlohavili i oslabili. A ritmika ti je kao u pokvarenog sata. Čekajte malo! Jadni Rogers, kada se samo sjetim tvog stila i gracioznosti... Još uvijek bih mogao da hoću. Ne, priznaj istinu. S tvojim je plesom Svršeno! Svršeno! Više nikada nećeš plesati tango! Ne računajte na to, gospo. Ne, Rogers. Orkestar! Nemoj. Što kažete na ovo, Chiquita? Sigurno ću Ne zaboravi da moramo pobijediti na natjecanju talenata. Rogers, ne želim izgubiti zbog tvog jadnog ljubavnog života. No, hajde, probudi se već jednom! Drage volje, ali mislim da ne bih mogao. Uprizorit ćemo tvoju priču, Zelda. Zelda, kraljica harmonike. Kakva šteta, već se smračilo. Moraš, dušo, ići. Ali još nije pojela. Hvala Bogu na lunch paketu. Nema kuću. Sada ima. Kupit ću jednu na sjevernom kraju kraljevstva. Ali želim ostati. Ovdje nisi sigurna. Zli čatan batanci će te doći tražiti. Ali mene neće tražiti ovdje. Hoće. Zločesti čatan batanci ovdje uvijek nekoga traže. Hajde, draga kočija, čekam. Berta! Ali mene strah. Miči se ti na migušu! Zelda! Moj gležanje. Vidite što ste učinili. Sad će morati ostati tu nekoliko dana. Jadni moj mali kolačiću. Rogers, ovo ti govori tvoja kraljica. Smjesto ćeš se osvijestiti i ostati svjestan sve dok ne pobjedim na natjecanju talenata. Ili... Dobro, nema mi druge nego da te odnesem u svoj dvorac i tamo te naučim harmoniji pokreta. A moj kolačić je svirao harmoniku. Tvoj kolačić je prošlost, naivči. Rogers?
Izlazi odmah. Rastrkat ću te na komadiće. Sviđa im se.